Ono što je, da kažemo, prioritetno iz oblasti ekologije i zaštite životne sredine u ovoj 2013. godini, a što će svakako biti po meni kapitalni projekti, to je izgradnja transfer stanice na lokaciji Prelići i pripadajući centar za selekciju koji ćemo seliti sa lokacije Tehnos, gdje se sada inače nalazi, gdje ćemo pojačati znači, te reciklažne trake, gdje će se mnogo taj sistem primarne selekcije otpada uozbiljiti i proširiti na teritoriju čitavog grada Čačka.